U Velikoj gradskoj vijećnici potpisan je ugovor za nabavu 18 novih autobusa za potrebe javnog gradskog prijevoza Libertas Dubrovnik. Libertas će modernizirati svoj vozni park s 2 zglobna gradska niskopodna autobusa, 6 solo gradskih niskopodnih, 7 solo gradsko-prigradskih i 3 midi prigradska autobusa. Znači, građani će izravno osjetiti benefite ove nabave iz razloga što će na naše prometnice doći autobusi najnovije ekološke norme, najnovijih standarda i ukupna starost autobusa će sa 12 godina koliko je sada, iduće godine biti 9 godina starosti. Nabava vrijedna gotovo 31 milijun kuna financirat će se iz sredstava Europske unije u iznosu od 85%. Prije svega moram istaknuti činjenicu kako je zapravo ova gradska uprava još jednom pokazuje kako i na koji način se mogu i trebaju koristiti europski fondovi. U ovom konkretnom slučaju u pitanju modernizacije voznog parka prijevoznika Libertas, a svjedoci smo da je Libertas već sada vozi s određenim brojem autobusa financiranim europskim fondovima, a ovo je samo nastavak tog projekta. Gradonačelnik ističe kako se radi i na programu poboljšanja sustava naplate i najave unutar autobusa. Radi se na programu kontaktless plaćanja, vjerujem da će i to zaživjeti vrlo skoro u nadolazećem razdoblju, isto tako da će biti financirano od strane europskih fondova. A Franković danas poručuje, Libertas je prestao biti tvrtka slučaj. To je tvrtka koja je financijski stabilna, uspješno odolijevala u svim ovim kriznim vremenima i siguran sam da će u nekim nadolazećim vremenima ona biti još uspješnija, bolja i kvalitetnija, a zapravo sav svoj prihod da će usmjeriti konstantno povećanje kvalitete pružanja usluge svim našim sugrađanima. Ističu kako se nadaju da će se unatoč pauzi zbog koronavirusa ubrzo odraditi i prve testne vožnje električnim autobusima koji su, kako navode, budućnost grada. Siguran sam da to i nije tako daleko i da će vrlo skoro brojni europski operativni programi zapravo nositi i taj benefit električnih autobusa. Zanimljivo je kako se po sadašnjim najavama očekuje da će zona oko povijesne jezgre uskoro biti rezervirana isključivo za građane grada Dubrovnika te za gradski prijevoz. Zapravo će i brojni posjetitelji našega grada izabirati Libertas kao tvrtku koja im je osnovni pružatelj usluge najbrže, najkvalitetnije, najjednostavnije usluge dolaska od turističkih hotela do povijesne jezgre ili od Luke Gruž do povijesne jezgre. Mekišić je dodao i kako novo razdoblje počinje prvog dana sljedeće godine, te će se tada znati kada će se iz europskih fondova moći povući sredstva za realizaciju pomoći slabovidnim osobama unutar autobusa.